Pazi, ovi autobusi će, neće povećati vozni park, nego će zamijeniti stare autobuse koji su stari čak 20 godina. Što je bitno za sigurnost putnika, što je bitno za redovitost voznog reda, u smislu da nemamo nekakve nepredviđene kvarove, što se itekako dešavamo na autobusima, kao što možete zamisliti, koji su stari 20 godina. Tako da u tom smislu, ovo je iskorak ne samo prema udobnim autobusima, nego isto tako točnije voznom redu i u tom smislu sigurni autobusi isto tako. Što se tiče, ali rekao sam isto tako da su nešto što je isto iskorak iz perspektive kvalitete zraka, jer promet je, kao što znate, isto tako jedan od velikih zagađivača same kakvoće zraka. Posjetiti se ovim zimskim mjesecima, uvijek grad Zagreb se muči sa lebdećim česticama, sa određenim plinovima koji su upravo produkt prometa, tako da u tom smislu isto tako je bitno da imamo što novi autobus sa što boljim ekološkim standardima iz perspektive ispuštanja ovih štetnih plinova. Ovisno o tome kako će se dalje kretiti cijene svega, od goriva do drugih troškova, tako da za sada nemamo nekih novih još informacija, kad ćemo imat ćemo obavijesti javnost na vrijeme i shodno tome što će se dešavati oko nas ćemo i vidjeti kako će biti cijena karta vezana za ZET. Ja ću samo još jednom napomenuti da grad Zagreb ima najjeftiniji javni prijevoz od svih gradova u Hrvatskoj, prvenstveno zato što čak milijardu kuna ide iz gradskog proračuna za subvencioniranje javnog prijevoza, odnosno ZET-a.